Poštovani, dobrodošli. Počinje dnevnik, evo naših najava. Gradski poslovni prostori uspješno se popunjavaju. Od zadnjeg javnog poziva u cijelom gradu ostala samo 3 neiznajmljena. Medicinske sestre nezadovoljne statusom od nadležnih traže ukidanje zabrane zapošljavanja, priznavanje obrazovnog statusa, a napade na sestre tretirati kao napade na službene osobe. U Belišću organiziran cvjetni korzo. Zajednički dječji pozdrav ljetu. Iako se često u gradskim kuloarima govori kako gradski poslovni prostori zjape prazni, podaci govore drukčije. Naime, nakon zadnjeg javnog poziva u čitavom gradu ostala su samo 3 poslovna prostora koja nisu iznajmljena. Neiznajmljeni prostori uglavnom su vlasništvo države koja, usprkos brojnim upitima, još uvijek nije napravila ništa po pitanju prepuštanja na upravljanje jedinicama lokalne samouprave. Vesna Krnić već dugi niz godina unajmljuje gradski prostor u ulici Ivana Gorana Kovačića u kojem je smješten njezin frizerski salon. S obzirom da je riječ o starijoj zgradi, ulaganja i obnova prostora postale su nužna. U posljednje vrijeme nama su se klijenti žalili na opremljenost salona i na devastiranost. Tako da, eto, na našu sreću imali smo razumijevanje u gradskom poglavarstvu na naš upit da nešto promijenimo i da olakšamo poslovanje i nama i njima. Do dogovora oko zajedničkog ulaganja brzo je došlo. Samo mjesec dana je trajala ovdje ova obnova. Novci su došli na vrijeme, mi smo uložili svoje, grad je uložio u svoje. Oni su oplodili ovaj poslovni prostor, isto tako i mi, i nadam se budućoj suradnji uspješnoj. Zajedničkim ulaganjem se stvorio jedan prekrasan poslovni prostor koji je i puno energetski učinkovitiji nego što je bio ranije, ali i vizualno puno dojmljiviji. I kada bi tako sa svim poslovnim prostorima bilo, ja vjerujem da ne bismo imali situacije da imamo prazne poslovne prostore u gradu koji su pak u vlasništvu države. Naime, grad je investirao u novo grijanje i stolariju, a gospođa Krnić u frizersku opremu. Ovo je samo jedan primjer dobre suradnje grada i poduzetnika kada su u pitanju gradski poslovni prostori kojih gotovo da i nema više praznih u Osijeku. Situacija sa poslovnim prostorima u vlasništvu i pod upravljanjem grada Osijeka nikad nije bila bolja, jer mi smo trenutno na ispod 1% neiznajmljenih prostora kojima upravlja grad Osijek, dakle od 314 prostora koje iznajmljujemo, svega 3 je na posljednjem natječaju ostalo bez ponuditelja. To dokazuje da su mjere koje su uvođene protekle 4 godine urodile plodom. Kamen spoticanja ostali su isključivo državni prostori. Često svjedočimo tome da što je daleko od oka je daleko od srca i da se iz Zagreba puno teže upravlja poslovnim prostorima nego što to činimo mi u Osijeku. Odbor za lokalnu i regionalnu samoupravu Sabora Republike Hrvatske je preporučio da pače državi da poslovne prostore u vlasništvu države prepusti na upravljanje jedinicama lokalne samouprave, jer evidentno je da smo učinkovitiji. Nažalost, dalje od toga nije otišlo. Bilo je razgovora, dakle, ne na ovu temu konkretnih poslovnih prostora, nego velikih nekretnina koje želimo mijenjati sa državom i možda bolje rasporediti te nekakve kapitalne stvari u gradu, ali mislim da i ovo je jedna važna tema o kojoj ćemo u budućnosti morati s ministarstvom razgovarati. Jer gradska uprava spremna je preuzeti dio državne imovine na upravljanje i sigurni su da u tom slučaju lokali ne bi zjapili prazni. Medicinske sestre i tehničari nezadovoljni svojim statusom, nepriznavanjem fakultetskih diploma, manjkom kadra i posljedično rastom obujma posla i obveza, odlučile su skupovima po Hrvatskoj skrenuti pažnju na položaj struke. Jedan od prvih takvih skupova održan je u Osječkoj bolnici, na kojemu su pred sestrinskim kadrom govorile i predstavnice glavnih strukovnih organizacija. Ovakvi susreti sestara i tehničara svojevrsni su u potez upozorenja od strane struke koja se zadnjih godina drastično osula. Nas je otišlo negdje preko, neslužbenim podacima, preko 700. Mislim da je to jedna isto velika brojka i da svakodnevno dobivamo informacije da sestre i tehničari dalje odlaze u zemlje Europe, a i šire preko oceana. Masovni odlasci i zabrana zapošljavanja stvorili su uvjete s kojima se hrvatsko sestrinstvo sada mora nositi. Naime, europski je prosjek 703 sestre na 100 000 stanovnika, što bi Hrvatska mogla dostići
za 60 godina. Nedostatak osoblja, nedostatak na pojedinim odjelima da nema dovoljno ljudi, da imaju prekovremene sate, da su jednostavno umorni, da kada se odlazi na godišnje odmore nema tko nastaviti raditi. Ako od nas pet odu dvije na godišnji odmor, tri ostaju raditi. Znači morate ne više raditi vas pet za 20 bolesnika, nego tri osobe moraju napraviti sve ono što su do sada radile pet. Sestre su osim raspodjelom posla nezadovoljne i zbog neusklađenosti zakonodavstva s praksom, ali i nepriznavanjem obrazovnog statusa. Mi smo jedina profesija gdje nije prepoznata visoko obrazovana sestra. Čuli ste od kolegice Prašnjak da nama i doktorice sestrinstva već izlaze, jel? Druge zemlje su ponosne na to, a nas se ovdje ne prepoznaje. One koje drugima pomažu, sada i same trebaju pomoć kako bi svojem zvanju vratile dignitet. Vratiti sestrinstvo na stare grane moći će se jedino ako ministarstvo ispuni tražene preduvjete. Svakako ćemo inzistirati na tom da se pod broj 1 ukine zabrana zapošljavanja, da se poradi na tom da medicinske sestre ostanu u Hrvatskoj, da im se priznaju njihovi obrazovni statusi i da pokušamo evo taj dio nekako, kažem, staviti na zdrave temelje. Na susretu u Osijeku upozoreno je i na učestale napade na medicinske sestre, zbog čega one traže da se takvi napadi tretiraju kao napadi na službene osobe. Društvo Naša djeca grada Belišća nastavlja tradiciju organiziranja manifestacije pod nazivom Cvjetni korzom, koja se redovito organizira početkom lipnja okupljajući stotine mališana, vrtićkog te učenike nižih razreda osnovnoškolskog uzrasta koji na simboličan način maskama, pjesmom i plesom nagovješćuju dolazak novoga ljeta. Na Belišćanski cvjetni korzo i ovoga su puta pozvana sva djeca, sve mame i tate, djede i bake, te svi oni koji vole osmih, pjesmu, ples i druženje, da se ponovo okupe i zajednički zabave. Društvo Naša djeca uz potporu grada Belišća nastavilo je lijepu tradiciju ispraćaja nastavno-pedagoške godine i navještaja novog ljeta. Bilo je tu radišnih pčela, crvenih makova, djetelina s četiri lista, te brojni drugih živopisnih likova. Ovaj naš tradicionalni cvjetni korzo koji već dugi niz godina organiziramo u našem gradu uz pomoć grada Belišća, Osječko-baranjske županije i zaklade Hrvatska za djecu. Cvjetnim korzom djeca se oblače u šarene kostimiće cvjetića, bubica, pčelica i ostalih likova proljeća i ljeta. I samom tom manifestacijom želimo ispratiti još jednu pedagošku godinu i dočekati početak ljeta i ljetnih praznika. Šarena maskirana povorka prošetala je preko korza i tržnog centra natrag do pozornice, na kojoj su se potom publici redom predstavljale sve skupine mališana koji su ovoga puta došli iz Valpova i drugih susjednih naselja. U ovoj maskiranoj povorci, šarenoj, vedroj, veseloj, sudjeluju djeca iz dječjeg vrtića Maslačak Belišće, zatim dragi gosti iz Valpova iz dječjeg vrtića Moj Bambi, te naši školarci iz nižih razreda osnovne škole Ivana Kukuljevića, Belišće, i po prvi puta s nama su ovdje naši dragi prijatelji iz Kuda, Veliškovci, Tiborjanci, Gat, Ante Vetović, Miroljub, naši folkloraši, evo jedna svatovska skupina. U Belišću nastavimo da je uvijek vedro, da je uvijek veselo, a to nam uvijek pomaže naši najmlađi, naši vrtičarci i naši školarci. Evo mogu reći da ove godine osim djece iz Belišćanskog vrtića pridružila su nam se djeca iz Veliškovaca, iz naše područne škole, ali i djeca iz Valpova na našem Belišćanskom cvjetnom korzu. Prije svega želim zahvaliti društvo Naše djeca Belišće koji evo neumorno dugi niz godina održavaju ovakve i slične manifestacije u našem gradu. Dolazim iz Veliškovaca i što ja kažem? Čime se bavite? Ja plešem u folkloru od drugog razreda i većina mojih prijatelja isto. Po koji ste puta ovdje u Belišću? Nekoliko puta smo već ovdje bili. Bili smo nedavno, kad je bio Dan grada, pa smo i onda nastupali. Dolazim iz Veliškovaca i ja plešem u folkloru i pjevamo i većina isto tako mojih prijatelja i mi to jako volimo. Što ćete danas ovdje izvesti? Danas ćemo vam pjevati i odplesati par kola. Koliko vas ima u vašem društvu u školi? Oko 12 ora. Dječji vrtić Maslačak Belišće. U što ste se vi to obukli? U pčelice. Što pčelice rade? Skupljaju med. Belišćanski pozdrav novom ljetu još će dugo odzvanjati najužim gradskim središtem. Do nove godine i novog Belišćanskog cvjetnog korza.
A nedavno održani dani otvorenih vrata American Cornera Gradske sveučilišne knjižnice u Osijeku privukli su velik broj mahom mlađih sugrađana. Kroz niz zanimljivih radionica, uglavnom iz područja robotike, informatike i drugih prirodnih znanosti, mogli su se upoznati s najznačajnijim tehnološkim dostignućima. A primjetno je bilo i da su mnogi od njih i više nego dobro upućeni u rad s 3D printerima i olovkama te M-botovima. Prezentacijom svih aktivnosti koje se provode u American Corneru, ali i edukacijske opreme koju koriste, u danima otvorenih vrata zainteresirani posjetitelji mogli su se upoznati s primjerice 3D olovkama. Crtam s ovom olovkom leptira. Čim crtam? Sa ovom 3D olovkom. Jesi već nekad s tim radila prije? Nisam. Al teško? Pa nije baš. Na koji način se crta sa 3D olovkom? Pa samo stisnem ovaj tu gumb i onda po ovoj crti ovako stavljamo ljepilo. Crtanje je samo jedan kutak u kojem su djeca mogla izraziti svoju kreativnost. Osim već neko vrijeme popularnog 3D printera, za čije korištenje nerijetko organiziraju i radionice, u GISK-u su se potrudili i pripremili druženje s robotima, točnije M-botovima. Svakako moramo napomenuti da nam je uvelike pomogao u sastavljanju, programiranju i mi smo učili od jednog volontera, učenika 5. razreda osnovne škole Višnjevac, Leona Oskara Šikića, i on nam je tu glavni za sve. Znači, mi učimo od njega, on je isprogramirao to sve, sada ti roboti plešu na Michael Jacksona, izbacuju lopte. Jedan je, kako se vidi, znači zmija. Što zmija radi? Vidim napada ovog drugog robota. Da, može, znači gris. Freki, napadni ga, freki. Znači, može grisi. Može se i kretati? Da, može se naravno i kretati. Može se preko daljinskog, preko programa ili preko tableta, mobitela ili računala isto kontrolirati preko aplikacije. Je li teško upravljati s njim? Pa nije baš toliko kad se navitiš. Što se tebi najviše sviđa ovdje u American Corneru? 3D printer i 3D olovka. Jesi joj soba radila? Ne, još nijedam, ali čekam na 3D olovku. Jesi već nekad radila s 3D olovkom? Ne. Jel znaš što ćeš raditi, što ćeš crtati? Pa ne znam, mislim da ću nešto iz Star Warsa, zato što volim taj film. Iz Star Warsa? Volim. Inače gledaš Star Wars? Pa da. Koji ti je najdraži lik? C-3PO. Dolazak u knjižnicu, još jednom se pokazalo, ne znači samo odabrati i posuditi knjigu, nego puno, puno više. Tu sada imamo Lego Mindstorm, Sam Boot, da imamo mikroskop, da imamo 3D olovke koje su posebno zanimljive, ne samo djeci, nego i odraslima. I za njima je posebna potražnja. Znači, svaki tjedan ćemo nastojati to u budućnosti imati u programu American Cornera. Ti se sviđa ovdje u American Corneru? Da, jako je lijepo ovdje. Jesi još nešto radila evo, osim crtanja sa ovom? Da, u onoj drugoj prostoriji sam vozila one autiće. Što ti je najzanimljivije od svega? Pa ovo mi je najzanimljivije, ja ako volim crtati. Sad je na redu leptir, što nakon njega slijedi? Pa ne znam, vjerojatno ću za teleskop onda. Upoznavanje djece sa STEM područjem danas je važnije no ikad prije, a uz mogućnost učenja engleskog jezika i odlaska na studijska putovanja u Sjedinjene Američke Države, American Corner profilirao se kao jedno od najzanimljivijih mjesta na kojima se može ponešto naučiti i dobro zabaviti. Europski dan informiranja mladih u Vukovaru je obilježen sajmom, cilj kojega je podići razinu informiranosti mladih o mogućnostima i izborima koji im se nude, te ukazati javnosti na potrebu i dobrobit međusektorske suradnje u zajednici u svrhu razvoja kvalitetnijeg života mladih na području Vukovara. Grad Vukovar ima iznimno razvijenu zajednicu mladih koji su spremni vlastitim angažmanom mijenjati svoju zajednicu na bolje. Kako taj zadatak raditi što kvalitetnije, mladi su imali prilike doznati na 8. danu informiranja mladih VUMI. Kako je došlo proljeće, tako su krenule i aktivnosti. Od infocentra VUMI ove godine 8. godinu zaredom provodi prolni centar kroz svoj program Infocentar za mlade Vukovar sa ciljem koji nam je svake godine isti, a to je podizanje kvalitete života mladih kroz sustavno informiranje i savjetovanje, te ukazivanje javnosti na dobrobit međusektorske suradnje u lokalnoj zajednici. Dio VUMI-a bilo i predstavljanje udruga i institucija na štandovima u središtu grada, no i u online svijetu. Ove godine odlučili smo se malo na inovativniji način, ako mogu reći, i mladi se mogu uključiti na 3 različita načina. Prvi način uključivanja mladih jeste za one koji više vole od kuće da se informiraju. Imamo online predstavljanje udruga i ustanova, s tim da udruge i ustanove su popunile kratki upitnik i predstavile su se kroz našu web stranicu mladima sa nadolazećim aktivnostima, odnosno mladi na jednom mjestu mogu pročitati koje su to buduće aktivnosti koje se oni mogu uključiti na području grada Vukovara.
Vukovara. Uz infoštandove organizirane su i 4 informativke u spajalici u okviru gradske knjižnice Vukovar. Tema vezana uz to se ne može dogoditi meni, koju provodi policija, odjel prevencije Vukovarsko-srijemske županije, vezan je uz trgovinu ljudima, odnosno u ono što je danas aktualno, jeste da mladi odlaze van negdje da rade i često sami traže oglase, a nisu ni svjesni ponekad što se krije iza tih oglasa, pa malo ćemo se baviti tom temom. Zatim imamo u tijeku je radionica Sve boje emocije, radionica emocionalne pismenosti i 2 dodatne radionice koje su vezane uz volontiranje s naglaskom na europsko volontiranje, odnosno europsku volontersku službu. I zadnja koja je došla inicijativa od mladih, a to je kako steći nove vještine samoprezentacije. Inače, Dani informiranja mladih VUMI dio su programa obilježavanja Europskog dana informiranja mladih. Pješačku zonu grada Valpova danas je osvojilo više od 600 malih odbojkašica i odbojkaša pristiglih iz svih krajeva Hrvatske te Bosne i Hercegovine i Srbije, sudionika drugog Valpovačkog festivala odbojke. U organizaciji odbojkaškog kluba Jovalium uz potporu Hrvatskog odbojkaškog saveza i grada Valpova u cjelodnevnom natjecateljskom programu Volley Street festivala sudjelovalo je više od 80 ekipa. Ovo je drugi festival odbojke, znači prvi je bio prošle godine, ove godine imamo 80 ekipa, to je međunarodni turnir, znači imamo ekipe iz Orašja, iz Budovca, iz Hrvatske, Zagreb, Daruvar, Varaždin, Valpovo, Osijek, znači jedan veliki turnir koji obuhvaća sve dijelove Hrvatske. Igramo na 19 terena, ukupno je, kažem, 80 ekipa, odigrat će se preko 150 utakmica. Eto, drugi turnir, nadamo se da će i ogledan proći sve u redu. Festival odbojke odigravao se u 2 konkurencije, super mini odbojci za djevojčice do 10 godina te mini odbojci za dječake i djevojčice do 13 godina. Ne treba sumnjati kako će Valpovački festival odbojke prerasti u tradiciju, jer se već drugu godinu zaredom izborio za status najmasovnijeg pozivnog turnira ulične mini odbojke u Hrvatskoj. I još o vremenu, sutra će biti pretežno sunčano i još malo toplije. U unutrašnjosti je ponegdje moguća jutarnja magla, a poslije podne je uz prolazno više oblaka moguć pokoj pljusak praćen grmljavinom, uglavnom u kopnenim predjelima, vjetar jugozapadni, temperatura ujutro od 14 do 19, a tijekom dana od 27 do 32 stupnja Celzijeva. U susret subotnjoj večeri mi se odjavljujemo, ali vas pozivamo da ju provedete uz program Osječke televizije. Doviđenja!